Kroza, na čelu sam štuđe organizacije, gospođu Šimunac, molim vas, slušajte. Autodivizija Croatia, Oto Prvić, upravljanje sa resursima, udruga Šibenik grad djece, vizija grada Šibenika se razvija u smjeru grada djece, to nije grad, to nije šala, dovesti u Šibenik najbolje što svijet ima, dati svijetu najbolje što Šibenik ima. Zaposleni zgradi, rad s ljudskim potencijalima, udruga Društvo prijatelja šibenskih starina, Ljubljana, znači još posebno Primošte. Ove 3 godine svi ljudi koji sam se kontaktirao na ministarstvima, jako puno riječi, nešto žele, ne znaju ljudi, dobri nisu danas u zatvorima. Ovdje sam htio postaviti 3 pitanja gospodinu Popijaču, gospodinu Pauku i gospodinu Begoviću. Izvolite. Postavit ću samo jedno gospodinu Begoviću, pošto je najkulturniji, najpristojniji. Nije smiješno, molim vas. Nije smiješno, molim vas. Gospodin Lučer je govorio 6 minuta, oni su govorili 10 minuta, molim vas. Znači, gospodin Begović. Imamo 70 zaposlenika, 65 je njih preko javnih radova, čistimo grad Šibenik, a grad Šibenik znači imaju trafo stanice, čistimo i njih. Naši ljudi su teški socijalni slučajevi, imamo stvarno najteže slučajeve, a se nama istrugavaju kao smo niža bića, čistimo vaše trafo stanice, vaše prostore, elektre i molim vas, uputit ću vam pismo za donaciju. Vi se odgovorno neće brinuti sa svojim imovinim. Gospodin Popijač, ovaj put vas preskočio gospodin Pauk, obraćao sam pismeni putem, ali molim vas, znači kao se neko ovdje pita, skovara, nemojte koristiti mobitel. Budite s nama sat vremena, pusirati, molim vas. Hvala vam lijepo.